Jasno je da optužnica u aferi Agrokor, teško je oko 1,2 milijarde kuna, ne valja. Nije uspio i zadnji pokušaj DORH-a da spasi što se spasiti da, budući je Vrhovni sud priopćio da su odbili zahtjeve za zaštitu zakonitosti. Elvin Mešavović provjerava što sad dalje u slučaju Agrokor i koje su daljnje pravosudne mogućnosti u ovom slučaju, Elvire. Mašinka, nakon odluke Vrhovnog suda, Županijsko državno odvjetništvo odlučilo je povući optužnicu. Sjećamo se da je to vještačenje koštalo čak 1.300.000 eura i sigurno da neko i zbog toga mora odgovarati. Zlata Hrvoj Šipek još prije mjesec i pol kazala kako će provesti nekakvu internu istragu da bi se utvrdilo tko je odgovoran, još uvijek te odgovore nemamo. O svemu tome razgovaram sa Franom Olujićem, inače odvjetnikom Ante Todorića. Što sad dalje očekujete u postupku nakon ove odluke Vrhovnog suda i nakon što je Županijsko državno odvjetništvo povuklo optužnicu? Dakle, Županijsko državno odvjetništvo je povuklo jedini potez koji je u ovom trenutku moglo povući. Dakle, povuklo je optužnicu zato što se optužnica i zasniva, odnosno njezin ključni dokaz je vještačenje koje je sada i definitivno pravomoćno proglašeno nezakonitim dokazom. Loptica je, da tako kažemo, sada na terenu državnog odvjetništva. Oni mogu, što bi bilo i najpametnije da učine, odustati od daljnjeg vođenja ovog kaznenog postupka, jer tvrdim da u ovom obliku optužnica nikad više neće biti podnesena, ili mogu eventualno ograničiti se isključivo na one osobe i one događaje za koje smatraju da imaju dovoljno dokaza da u ovom trenutku u odnosu na njih podignu optužnicu. Ja takve osobe i takve događaje u ovom trenutku ne vidim. Dakle, oni se moraju, da tako kažemo, temeljito resetirati i odlučiti što će dalje s ovim postupkom. Imaju li možda vremena za novo vještačenje? Koliko bi to sve skupa trajalo? Što se tiče vremenskog okvira, ja ću vas podsjetiti da je i prvi put kada je u ovom predmetu povučena optužnica, jer ovo je već drugi put da je ona povučena, optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu dalo rok državnom odvjetništvu od godinu dana. Za očekivati je da će i sada biti rok takav ili sličan. U tih godinu dana, da li oni mogu pronaći osobu ili trgovačko društvo koje će vještačiti i da li je to dovoljno vremena za vještačenje, ja u ovom trenutku ne znam. A za to je potreban onda i dodatan novac? Za to je sasvim sigurno potrebna i velika količina dodatnog proračunskog novca. Ovdje je, kao što ste i sami rekli, potrošeno, sada se vidi, a na to je upozoravano na vrijeme, potpuno uludo potrošeno 1.300.000 eura proračunskog novca, dakle novaca svih nas. Ko je po vama odgovoran za to? Gledajte, ja sam u ovom postupku branitelj. Ja nisam ovdje da upirem prstom u to tko je odgovoran, ali odgovorni su sasvim sigurno ljudi koji su obnašali najviše funkcije kako na Županijskom državnom odvjetništvu, a tako i u glavnom državnom odvjetništvu, odnosno državnom odvjetništvu Republike Hrvatske. Kolika je odgovornost Zlate Hrvoj Šipek? Znamo da ona ranije nije bila glavna državna odvjetnica, ali svejedno vodi... Ne vidim odgovornost gospođe Šipek za sam ishod ovog vještačenja, jer ona doista u njemu nije, da tako kažemo, sudjelovala, niti njemu kumovala. O njezinoj odgovornosti eventualno možemo govoriti u svjetlu ove jučerašnje odluke Vrhovnog suda, gdje se tvrdoglavo inzistiralo na tome da je nešto što je potpuno nebranjivo i nešto za što je svakom objektivnom promatraču bilo jasno da ne može biti zakonit dokaz, tvrdoglavo se inzistiralo da je zakonit dokaz. Mislite li da će se čekati na izbor novog glavnog državnog odvjetnika? To će ovisiti o tome koliko će Hrvatskoj vladi i Saboru trebati vremena da izaberu glavnog državnog odvjetnika. Ovo je prevažan predmet. On već predugo traje da o njemu ne bi odlučivao i glavni državni odvjetnik. Dakle, on će, tko god ta osoba bude, on će sasvim sigurno u ovom predmetu odlučivati o njegovoj daljnjoj sudbini. Znamo sad već imena koja su se kandidirala za glavnog državnog odvjetnika. Što ako to postane Ivan Turudić? Može li to biti problem za taj predmet? Ipak je i on odlučivao o zakonitosti toga. Ne vidim da može biti problem. Naravno, ukoliko bi gospodin Turudić bio izabran, on je u ovom predmetu donio odluku koja je procesne naravi. On nije sudio u smislu toga da bi donosio presudu ili potvrđivao presudu. Dakle, odlučivao meritumu onoga o čemu se u ovom predmetu raspravlja. Tako da ne vidim da bi bio problem da i on
kao glavni državni odvjetnik, ukoliko to postane, u njemu donosi odluku, odnosno o njemu odlučuje. Pitao bih vas za još jednu temu, može biti povezano, vezano uz izmjene kaznenog zakona, popularno nazvan Lex AP. Mislite li da se time doista želi zaštititi okrivljenike, pa čak i novinare, kako tvrdi vlada? Ne misli se zaštititi okrivljenike, naime da se želi zaštititi okrivljenike i, kako se tvrdi, presumpciju nedužnosti, tada ne bi među osobama koji su eventualni počinitelji ovog kaznenog djela mogli biti niti sam okrivljenik, niti njegova obrana. A oni se kao takvi izrijekom navode. Ja ću vas podsjetiti da smo mi već imali u Hrvatskoj situaciju da je cijela faza istrage bila proglašena tajnom, pa je odlukom Ustavnog suda ta odredba ukinuta. Sada se, da tako kažemo, na mala vrata ponovno uvodi tajnost istrage. Ja nisam protiv toga da budu tajni policijski izvidi, kriminalistička obrada i sve ono što prethodi samoj istrazi. Međutim, kada je već otvorena istraga, kada već postoji dovoljan stupanj osnovane sumnje da je neka osoba počinila kazneno djelo, tada je doista u 21. stoljeću i 2024. anakrono i korak unatrag donositi ovako zakonsko rješenje, a i ne mogu se oteti dojmu da se ono donosi zbog konkretnih postupaka koji nekom u nekom trenutku mogu biti politički štetni. Pokušavali se na ovaj način malo i zastrašiti novinare, jer u svakom slučaju morat će se s njima razgovarati ukoliko žele saznati tko im je bio izvor ili ih prisluškivati? Pokušava se zastrašiti javnost i pokušava se na taj način sasvim sigurno zastrašiti i novinare. Naime, što znači da novinari neće moći biti počinitelji ili pomagači ili poticatelji na ovo kazneno djelo, kad će se upravo temeljem istraživanja njihovog novinarskog rada utvrđivati eventualni počinitelji ovog kaznenog djela. Dakle, ono što se narodski kaže, nije šija nego vrat. Hvala na ovom razgovoru. Hvala. Evo, čuli smo Frana Olujića vezano za ovu prvu temu i Agrokor. Optužno vijeće Županjskog suda trebalo se sastati idućega tjedna upravo zbog ove optužnice, no preduhitrilo ih je Županjsko državno odvjetništvo i dalje čekamo Zlatu Hrvoj Šipek sa njenim informacijama tko je najodgovorniji upravo vezano za vještačenje koje je propalo, a vrijedno je 1.300.000 eura. Hvala Elveru Mešanoviću i njegovom gostu odvjetniku Franu Olujiću.